Djelatnost zvana propaganda, a danas i odnosi s javnošću, ponekad i marketing, zbire tehnika kojima je cilj stvaranje određenih uvjerenja kod ljudi. Uvjerenja koja će biti temelj na kojem će se lako usmjeravati interese ljudi u svom smjeru. Očigledno je znano da se marketing koristi mnogim podsvjesnim mehanizmima. Uostalom, prve principe propagande Edward Bernays skovao je na temelju Freudove psihoanalize. Koliko duboko prodire marketing? Koliko je uopće duboka čovjekova perceptivna svijest? I koliko ima veze i sličnosti sa magijskim tradicijama s obzirom da se koristi njihovim simbolima? Ta pitanja, a i odgovori, najvjerojatnije će zauvijek ostati ovdje, na rubu znanosti. Dobra večer. Nikola Ristevski je magistar marketing menadžmenta i asistent Međunarodnog slavenskog sveučilišta iz Makedonije, također i kolumnist Nove Makedonije, gdje se u kolumnama bavi upravo današnjom temom, a to je povezanost možda malo metaforički, ali ne baš jako puno, nečeg skrivenog, znači okultizma i marketinga i u kojoj mjeri se u stvari kanalima kojima se prodire ljudsku podsvijest upravljalo nekada i danas. Dobra večer. Dobro večer, ви благодарам за можността да поразговараме повтор пат по Нервознаност.